možemo reći dolazak na gostiju, ali idemo u drugom smjeru da u par godina Hrvatsku usmjerimo u nešto drugo što siguran sam da može. Organizirati i u kontinentalnom dijelu Hrvatske da se promovira i taj dio. Naravno, ja sam prvi koji sam još prošle godine rekao da se Ministarstvo turizma, Hrvatska turistička zajednica priprema na dane hrvatskog turizma koji će biti održani sigurno na kontinentu. Ja sam obišao već dio kontinenta, razgovaram sa svim direktorima i županima. Oni su realni da njima treba barem godinu do godinu i pol dana da se za tako nešto pripremi, recimo Slavonija. I mi govorimo o Slavoniji, znači moram govoriti o svim županijama da budu učesnici u tim danima hrvatskog turizma. Nakon odrađenog dobrog posla ovdje o razgovora sa svima i o svemu, mi ćemo donijeti recimo za jedno mjesec dana do kraja godine jednu odluku gdje će biti sljedeće recimo dvije godine održani dani turizma. Definitivno sljedeće dvije godine računamo da će jedna od destinacija biti kontinent, ali za to treba jako, jako puno i napravili bi potpuno jedan drugi pristup tim danima hrvatskog turizma. Oni bi bili održani na kontinentu ranije, sa drugim temama, kvalitetnim, koji se odnose upravo na mogućnost razvoja. Doveli bi jako puno novinara i tur operatora iz drugih zemalja, dakle naših tržišta kao što su Njemačka, pogotovo koji imaju kontakte sa osječkim aerodromom i slične stvari. Dakle, jedan drugi pristup koji ćemo dakle prezentirati do kraja godine i reći kad će to biti na kontinentu.